Živimo u dvije Hrvatske. U jednoj Hrvatskoj gdje živi većina građana Republike Hrvatske koja se bori za preživljavanje, koja se bori za poslovni nastan, koja se bori za svoju djecu i za svoje roditelje. Svjestan sam da umirovljenici žive teško, svjestan sam da to nije pitanje više egzistencije nego golog preživljavanja. Svjestan sam da roditelji, kada ukazuju na probleme u obrazovnom sustavu, da ih vladajuća kasta naziva balon revolucijom i da ih naziva rušiteljima poretka. A ljudi samo žele živjeti u normalnoj Hrvatskoj. Ništa više i ništa manje. HDZ kao desnica i dalje raspiruje niske strasti. Kupuje ili klijentelizmom ili izdašnim donacijama iz državnog proračuna, kupuje određene strukture u hrvatskom društvu. I tome se jedino SDP može suprotstaviti. SDP će biti glas građana koji žive na marginama društva. SDP će biti glas građana koji osjećaju nepravdu u društvu. SDP će biti glas građana kojima nije normalno da ne samo da je šef HDZ-a bahat, već se to spušta i na niže razine. Tamo gdje su lipa i radosti normalno, tamo gdje svi budu ranije upozoreni da se maknu sa šefovskih položaja, to nije Hrvatska u kojoj želimo živjeti. A isto tako, ako ste čuli, a vjerovatno ste čuli, onu tragikomičnu, nego užasnu izjavu šefa Jadrolinije, da mu je žao što su poginula tri pomorca i da je to zasjenilo, pazite što, dobar rezultat Jadrolinije. Evo, to je društvo u kojem mi, nažalost, danas živimo. Ja u takvom društvu ne želim živjeti. Želim živjeti u društvu solidarnosti, pravednosti i jednakosti. Koji je dokaz tome? Dokaz su i naši gradonačelnici, načelnici i župani. Dokaz su i naši europarlamentarni zastupnici koji se svakodnevno bore za bolji život hrvatskih građana.